Bože, gdje je Kane? Ha! Vi ste glupa skupina šarenih likova. Zar ne shvaćate da sve mora biti Glowinks? Ja sam Glowinks. Vi ćete biti Glowinks. Bog će biti Glowinks. Ovo je glupo i čudno. Pa, još uvijek to gledaš? Nisam ovdje zbog avanture ili nečeg. Samo se skrivam od... I hvala Bogu da si dobro. Nisi doživio kviz unutra, zar ne? Ja, o čemu pričaš? Što se događa? To je samo Kaufmo. Ne brini zbog toga. Kaufmo se abstrahirao? Ma, on je dobro. U pravu si. Kako ćemo izaći odavde? Dečki tamo. Dame prve. Ne, čekaj, zašto bi to rekao? Čekaj. Pomni nije ni ovdje? Nije li cijela stvar bila za nju? Budi tiho. Ne čujem pokretne stepenice. Bubble, ti uvijek znaš kako me natjerat da izgovorim ovu točnu rečenicu. Uzvik, upozorenje na mom Wacky Watchu, u ovo doba! Oh ne! Netko se upušta u prazninu! Bit će potpuno razotkriveni! Evo ga! Što se do vraga ovdje dogodilo? O, da! Moje dijelo! Kajni! Kaufmo je prošao kroz neku vrstu kaufmoze i abstrahirao. Kaufmo abstrahirao? Zašto mi nitko nije rekao? I u podrum ideš? Čovječe, ne mogu vjerovati da je Kaufmo samo tako odustao. Mislim, bez uvrede, Kinger, ali uvijek sam mislio da ćeš ti biti sljedeći. Izgleda da to samo pokazuje da se ne možeš osloniti na Kingera za išta. U tolikoj sam boli! Ups.
Moram se ispričati što sam lagao o izlazu. Znao sam koliko ste svi željeli da postoji. Ali, znate, imao sam toliko problema s time što staviti s druge strane i na kraju ga nikad nisam dovršio. I znaš kako nikad ne volim da ljudi vide moj nedovršeni rad, pogotovo ako vas vodi u prazninu. U svakom slučaju, izgleda da ste pobjedili kraljicu Glowing, pa pretpostavljam da je avantura gotova. Vaša nagrada je ukusna digitalna gozba, koju je pripremio naš glavni Wobble šef. Napravljeno sa svom ljubavlju koju mi je zakonski dopušteno dati. Znaš, prilično sam gladan. Nisi čak ni učinio ništa. Pa što? I dalje mogu biti gladan. Pa ne baš, jer ne trebamo jesti, piti ili spavati u ovom digitalnom svijetu. Dakle, digitalna hrana ovdje pruža samo virtualni osjećaj jedenja, bez ikakvih nutritivnih koristi. Joj, smiri se. Otkad si ti stručnjak za digitalni svijet? Stručnjak za što?